U protekle dvije godine Boris Remić je istraživao njemu važne momente umjetnosti kao što je dijalog, razgovor sa svim djedovima koji su mu važni, a suštinski razgovor je, kako ističe, vodio sa samim sobom. U Prijedorskoj galeriji izložio je 10 slika velikog formata. Djed je simbol, djed je arhetip tradicije i prošlosti. U ovim mojim slikama je to dijalog prije svega sa našim srednjovjekovnim slikarstvom, zatim sa pećinskim slikarstvom, sa savremenim tendencijama i nekim savremenim slikarima i umjetnicima koji su meni važni, i negdje sam kroz ovu izložbu pokušavao u stvari kroz dijalog da potvrdim sam sebi šta je to slika danas i šta je umjetnost. Iz Muzeja Kozare ističu da im je zadovoljstvo što je Boris Remić nakon više od 10 godina svoju samostalnu izložbu organizovao u ovoj ustanovi. Velika mi je čast što je upravo ova izložba premijerno prikazana u Muzeju Kozare i kao što vidite, buka iza nas govori o tome koliko je zapravo Boris kao umjetnik cijenjen u Prijedoru. Izložba Razgovori sa djedom bit će otvorena do 28. aprila.